Pa sami ste rekli koliko još ima nezaposlenih u Hrvatskoj. Naša ideja je da povećamo stopu zaposlenosti, koja je danas otprilike oko 60%, na 68% zaposlenosti, kako bismo ulovili korak sa drugim državama u našem okruženju. A to želimo postići prije svega gospodarskim rastom, želimo to postići mjerama koje ćemo činiti prema hrvatskim poduzetnicima, mjerama koje ćemo omogućivati prije svega mladima. I naravno da u tom kontekstu ono što HDZ želi je da i rasteretiti naše građane i poslodavce i da naravno povećamo osobni odbitak na 3.750 kuna, a vidjet ćete i to će pomoći zapošljavanju u Hrvatskoj.